Poštovani dragi gledalci, moje ime je Miloš Živković Profa, vi gledate još jednu emisiju na kanalu Profa Podcast. Ako to sada niste učinili, kliknite na dugme subscribe da vidite i buduće emisije. Uvek rado slušam i razgovaram sa Rubenom Papianom. Imali smo nekoliko emisija, možda tako 6 ili 7 do sada. Ruben je, za one koji ne znaju, pisac, ja volim da kažem ezoterista, muzičar, life coach, pomaže ljudima da reše zdravstvene, poslovne i sve druge vrste problema na svojstven način. Imate Rubenov sajt, ja ću ostaviti taj link prvi dole u opisu videa. Tu postoje i 3 Rubenove knjige koje su besplatne, možete ih skinuti i mislim su jako dobre. Kako treba želeti, kako osjećati, kako misliti, nešto ćemo i o tome u ovom videu. Naravno pričat ćemo i o ezoteriji, o vremenima koja nam predstoje. Rubene, uvek mi je zadovoljstvo, drago mi je što si danas moj gost. Dobrodošao. Hvala i pozdravljam i tebe i sve vaše goste. Hvala. Evo, pre nego što krenemo na emocije, programiranje, reprogramiranje i tako dalje, prvo bih te pitao ono što najviše zanima gledalce, to je, jesam te već pitao u prethodnim intervjuima, tako da ćemo se sad malo drugačije nadovezati na tu istu stvar. Šta će biti s nama? Hoćemo li preživjeti ova predstojeća vremena, tegobna? Pričao si o tome da Srbija ide uzlaznom putanjom. E sad, moje pitanje je, ide li Srbija uzlaznom putanjom ili u stvari Evropa i ostatak sveta idu silaznom putanjom, pa zato se dojma da Srbija ide uzlaznom? Šta misliš, šta nam predstoji sa ovom tehnologijom, sa onim univerzalnim jedinstvenim dohotkom i hoće li to biti ok vreme ili kako će to biti vreme za ljudski život? Dobro, tu ima više pitanja, ja ću ići redom. Prvo, neki koji znaju za mene ili sećaju se početka 2000-ih, kad sam u par emisija, onda je bilo to na televiziji, kako će biti, ovo, jadni mi, znači da znaš obično narod, tako se postavlja, jadni mi, ništa ne valja, trte mrte, kako će biti, ja sam govorio, doći će vreme da ćemo biti vrlo srećni što se nalazimo na ovoj teritoriji. Ne konkretno u Srbiji, nego na ovoj teritoriji. Sada, pa kako je to moguće? Evropa, ovo, ono, svi žive bukvalno ko bogataši, a mi nikako. Sad, da li Srbija ide uzlaznim putanjem? Ja bih rekao ovako, dosta širok pojam uzlazno putanje. Uzlazno. Šta se podrazumeva pod uzlaznim putanjem? Da li se Srbija, na primjer, naučno razvija i ovako ide napred, ekonomski se Srbija razvija i tako dalje, tako dalje, to je diskutabilno pitanje. Diskutabilno pitanje, znaš, ne možeš ti naučno da se razvijaš kad situacija u svijetu takva, ali ako mi uporedimo, na primjer, današnji dan, bukvalno današnji dan, kako ljudi žive, generalno, ima mnogo ljudi koji stradaju, ali, na primjer, pogledaj Ameriku. To je užas što se događa tamo u Filadelfiji, u Čikagu, u Los Angeles, ja vam svuda ljude, prijatelje. Na kraju kraja možete na YouTube-u da pogledate šta se događa u Los Angelesu, Skid Row, centar grada, to nije jedna ulica, ja sam to vidio, to je x količina ulica, narkomanak, ne kriminal, ljudi koji žive bukvalno u napolju. Situacija je katastrofalna. Znači, uvijek u svakoj državi ima određeni kontingent ljudi koji zbog ovog, onog, trte mrte izgubili su posao, izgubili su, otkud ja znam, ili socijalne stabilnosti. Generalno rečeno, ako mi pogledamo danas kako živi narod, ljudi, sredina i uporedimo, na primjer, sa predcovidnim stanjem, da ne kažemo 10 godina unazad, razlika je rapidna. Ogromna je razlika. Ogromna u smislu svi restorani puni. Pa ako restorani puni, neko u tom restoranu jede, neko iz nečega plaća taj restoran, a sami znamo, na primjer, da taj restoran danas, barem u Beogradu, daleko nije skup. Čisto informativno. Naš ovde sada trošak veći nego Slovenac. Imam relaciju i bio sam opet tamo i sad skoro kod klijenata idem. Veći nego u Sloveniji, veći nego u Italiji. Što se tiče cena potrošnog materijala, pa kako može to da bude veći? Pa možda zato što ima novca. Da, novac nismo zaradili, da budemo realni, nego su nama doneli. Ovo je doneo statistika od pre godinu i po dana novembar mesec. 117.000 Rusa koji su zbog situacije u Rusiji odlučili da Srbija je prijateljska država kao što i je i došli su u Srbiju i normalno spašavaju svoj kapital. I došla ogromna masa kapitala, ogromna masa. I taj kapital faktički zadržao se kod nas u državi zbog nemogućnosti transfera kapitala. Zato što u drugim državama kapital je bio blokiran. I sad, taj ogromni kapital, lagano, korak po korak, ovaj je kupio stan, ovaj je kupio zemlju, ovaj je kupio otkud ja znam šta, dolazi u naše, figurativno rečeno, džepove. Zar to ne povećava blagostanje generalno ljudi? Naravno da da. Nije bitno kojim putem je došlo. Ako mi pričamo da li danas Srbija naučno napredovala, pa nauka nije komercijala, ona se finansira iz budžetnih sredstava i tako dalje, da ne objašnjavam. Ne mogu da kažem, ne znam, ali ne verujem da to je toliko jednostavan proces. Na primjer, pola godine, opet imam neke relacije, automobila novih uopšte nije bilo. Pazi, kad ste vi čuli da ti ne možeš da kupiš auto u Srbiji? A ne možeš. Znači, ti automobili su se rasprodali, onda ima faza čekanja i tako dalje. Znači, blagostanje generalno neuporedivo je napredovalo. Kad ste vi posljednji put na ulicama, Miloše, kad ste ti posljednji put vidio Juga na ulici? Ja se ne, on postoji. Nema. Ali ja ga ne viđam i sad razmišljaš. Ni onih beskućnika koje si pomenuo iz Los Angelesa, nema to kod nas. Nema. Ali stvar poslede, Jugo, koga si vidio posljednjih 30 godina, besproblemno svuda, generalno narod vozio Jugo, sasvim od jedan puta Jugo su nestali. Pa znači taj koji je imao Jugo, dobio neku mogućnost da ga zameni za nešto. Znači, generalno blagostanje se povećalo. Sada, da li smo mi toliko pametni od jedan puta da smo napravili kapital, ili smo toliko pametni da stvorimo jednu atmosferu, jednu situaciju, jedan teren gde kapital sam dolazi? Irelevantno, ali on je došao. Znači, bili smo toliko pametni da se pravilno pozicioniramo geopolitički, što se i događalo. Jako teška su vremena, što geopolitike se tiče. Ali Srbija napredovala zato što Evropa nazadovala. A u Evropi šta se događa? Pogledaj, podatak iz Holandije.